Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Počinje Dnevnik N1 televizije. Broj zaraženih opet visok. Kada je jasna komunikacija najpotrebnija, članovi znanstvenog savjeta ušli su u novu polemiku s Gordanom Laucom, koji tvrdi da postoji konsenzus članova da cjepiva loše štite od zaraze. Javila se i vlada priopćenjem, kažu to je neistina. Znanstvenik Đikić pak tvrdi lažu i jedni i drugi. Zbog Lauca članovi znanstvenog savjeta ne istupaju u javnosti, a Dnevnik vam donosi i ove teme. Hrvatska radiotelevizija dobila je novog ravnatelja. Riječ je o Robertu Švebu, kojeg oporba proziva za sukob interesa. Ruku digao i Milorad Pupovac, koji je kasnije pojašnjavao što to točno znači uvjetna podrška. U očekivanju rasta kamata donosimo analizu kako bi to moglo izgledati na pojedinim primjerima kredita kakve su građani podizali u Hrvatskoj. Nakon odluke Visokog kaznenog suda kojom se propituje zakonitost vještačenja u slučaju Agrokor, Ivica Todorić za N1 ekskluzivno. Siguran sam da će mi vratiti Agrokor. Mnogi su primijetili kako se police nekih trgovina brže prazne nego li pune. Očekuje li nas značajno usporavanje lanca opskrbe ili prekasno za naručivanje božićnih poklona? Provjerili smo stanje na terenu. Broj zaraženih koronavirusom opet divlja. Gotovo svaki treći testirani ima pozitivan test. Ukupno brojimo 3162 novozaražene osobe. I dok se o pooštravanju mjera i proširenju upotrebe COVID potvrda još razmišlja, iz vladinog znanstvenog savjeta opet zbunjujuće izjave, i to o učinkovitosti cjepiva. Građani se s pravom pitaju, tko je tu lud? Visok broj novozaraženih mnoga je danas natjerao po treću dozu cjepiva. Na zagrebačkom Velesajmu od jutra gužva. Imate puno povjerenje? Lagano poljuljana zbog mišljenja tolikog dijela javnosti, ali još uvijek vjerujem. Ja bih rekao, ljudi svih zemalja, cijepite se. Posle prve doze, nakon 10 dana, sam čak i ja dobil koronu, ali blagi oblik. Samo jedan dan sam imao temperaturu 37,2. U redu i neka poznata lica. Prošao sam po treću dozu, jer je već prošlo više od 6 mjeseci kako sam se cijepio, i onda zaštita dramatično pada. Ili ćemo se svi cijepiti ili ćemo poštiti mjere. Na ovom punktu utrošeno je danas 780 doza cjepiva, kojeg ima i više nego dovoljno. Svi smo plakali, da li će to biti onda kada će biti. Kada smo dobili to što znači smo plakali prošlu godinu, sad imamo, mi sad stalno kažemo imamo cjepiva, imamo više vrsta cjepiva, ljudi ne trebaju više niti administrativno se niti upisivati, tražiti svoje termine. No broj cijepljenih i dalje je nizak, dok broj novozaraženih drastično raste. Današnji velik skok novozaraženih zabrinjava, ali ne iznenađuje. Primaran razlog je nedovoljan udio cijepljenih. Zaključak je to struke na svim razinama, pa i Svjetske zdravstvene organizacije. Niski obuhvat cijepljenja izravno utječe na tijekove epidemije. Smjer četvrtog vala određuje dio građana koji i dalje sumnjaju u znanost i struku. A znanost i struka, i to ona iz vladinog vlastitog znanstvenog savjeta, ponovno šalje zbunjujuće poruke. To da su cjepiva loša zaštita od zaraze je jučer bio gotovo pa konsenzus znanstvenog savjeta. Istina je jedna, samo se ponekad tako protiv sebe ima pandemijski marketing. Laut svojim izjavama iz pozicije člana znanstvenog savjeta svako malo zaljulja brod. Jučer su u vladi poručili da su sve izgledili, a danas opet moraju pisati demantije. Bilo čiji navodi o tome da je stav znanstvenog savjeta da cjepiva loše štite u potpunosti su netočna, kao što smo već i ranije jasno istaknuli, objave pojedinih članova savjeta u medijima i na društvenim mrežama predstavljaju njihov osobni stav, a ne stav cijelog savjeta ni vlade. Iako Lauc pojašnjava da bolesti zaraza nisu isto, te da cjepiva nisu slaba zaštita od bolesti nego od zaraze, građani su zbunjeni, a kad su zbunjeni, onda su i nepovjerljivi. Apsolutno, ljudi su zbunjeni. Ja vam to sad govorim iz svoje ordinacije. Ja kontaktiram sa ljudima u svojoj epidemiološkoj ordinaciji i ljudi su apsolutno zbunjeni. Ljude ne treba zbunjivati. Ono što je poruka, cjepivo nije svemoćno, to nikad niko odgovora nije ni govorio, ali mi nemamo ništa bolje. Informaciju da ćemo u shopping centre, restorane i kafiće od 1.11. moći samo s potvrdama iz stožera su demantirali. Uvođenje COVID potvrda
u zdravstvu je donekle ubrzalo cijepljenje zdravstvenih djelatnika, tako da smo imali proteklih tjedana povećani odaziv na cijepljenje u odnosu na recimo situaciju tijekom ljeta, ali ipak se najprije treba fokusirati na nekakav dijalog i suradnju sa građanima. Sve je dakle i dalje na stolu i ovisit će o brojkama zaraženih, ali očito i cijepljenih. Mila Moralić, N1, Zagreb. Zaraženi, oboljeli, cijepljeni, puno je tu kategorija koje zbunjuju ljude i zaista ako niste 100% sigurni što vam se govori, vrlo je vjerojatno da možete biti nešto više nepovjerljivi. Mi smo zbog toga zatražili od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo neke konkretne korona brojke. Što se tiče tih brojke koje ćemo vam sad prezentirati, one se zapravo tiču samo tjedan dana, posljednjih tjedan dana od 14. do 20. 10. Novo zaraženih u tom periodu bilo je nešto više od 12.000. Od tih 12.000 u bolnici je završilo 666 osoba. Od tih 666 osoba na respiratoru nažalost ih je završilo 105. Preminulih 122. I sada tu dolazimo do onih ključnih brojki koje su podijelile znanstveni savjet, a samim time podijelit će sasvim sigurno i javnost. Koliki je udio necijepljenih u onome što smo upravo sada vidjeli? Dakle, udio necijepljenih među novo zaraženima je 75,2%. Dakle, cijepljenih među novo zaraženima oko tek četvrtina. Hospitaliziranih brojke su slične, dakle opet negdje oko četvrtine onih koji su cijepljeni, nažalost su također završili u bolnici. Na respiratoru tu je nešto povoljniji omjer u korist onih koji su cijepljeni, dakle necijepljenih gotovo 82% i na koncu preminuli 78,7% među necijepljenima. Dakle, ove statistike bez daljnjega govore kako se isplati cijepiti, jer manje su šanse da ćete biti među zaraženima, hospitaliziranima, na respiratoru ili, nadajmo se, ni u kojem slučaju preminuli. E sad, ako se pita Gordana Lauca, on bi možda mogao argumentirati kako je četvrtina i dalje puno, kako četvrtina i dalje ide u korist teze kako cjepiva ne garantiraju, odnosno nisu dovoljno dobra kako ne biste završili upravo u ovoj kategoriji novozaraženih. No, o tome ćemo sada porazgovarati kratko s osobom koja je puno stručnija za sve to. Riječ je o Leonardu Bresanu, obiteljskom liječniku i predsjedniku koordinacije obiteljske medicine Primorsko-goranske županije. Dobar vam večer, dobar dan, dobrodošli u program. Dobar dan, hvala na pozivu. Kada slušate sad ove posljednje polemike koje dolaze s mjesta od kuda bi trebala dolaziti vrlo jasna komunikacija, kako vi to doživljavate? Kako vi to doživljavate kao čovjek koji u svojoj praksi mora komunicirati sa onima koji su zapravo ovisni o svim tim ključnim informacijama i koji sami ne barataju sa svim potrebnim znanjem? Pa ja kao obiteljski liječnik, kao i svi obiteljski liječnici u Hrvatskoj, cijelo vrijeme ispravljamo krive drine. Znači, mi moramo od samih početaka ovo objašnjavati našim pacijentima koji su zabrinuti, uplašeni, zbunjeni takvim nemuštim izjavama pojedinaca, kako je realno stanje stvari. Tako da takva nehomogenost u javnim istupima članova takozvanog znanstvenog savjeta zaista čine veliku štetu. E sad, možemo li mi sada reći, vidjeli smo ove podatke, dakle otprilike četvrtina onih koji se cijepe, svejedno će biti hospitalizirani, svejedno će biti zaraženi, možda završiti na respiratoru, možda i umrijeti. Je li onda Lauc u krivu kada kaže kako cjepivo nije zapravo najbolja zaštita od zaraze? Ne oboljevanja, nego zaraze. Ma čujte, to su, bit ću slobodno vam reći, to su nemušte izjave. Naravno da cjepivo ne pruža 100% zaštitu, to nikad nitko nije rekao. Kao prvo, vidimo koliko pomaže cjepivo u samim brojkama koje ste spominjali. Znači, samo tek
manje od jedne četvrtine ima vrlo ozbiljne probleme u trenutku oboljevanja, ne u trenutku zaraze. Znači da ipak cjepivo vrši svoju funkciju. Trenutno ova cjepiva koja imamo na raspolaganju su nama najbolji alat, najbolje oružje za takvu bitku koju vodimo. Dok se ne nađe bolje rješenje, ja uz cjepiva uvijek preporučujem one osnovne epidemiološke mjere, a to je ono što plediram već mjesecima, znači obavezno nošenje zaštitnih maskica pri korištenju bilo kakvog zatvorenog prostora. Te dvije mjere zajedno zaista čine razliku. Ima li po vama svrhu ovo tijelo, dakle ovaj znanstveni savjet vlade, ukoliko nakon svakog sastanka nastane komunikacijski kaos? Pa ako tako nastave, onda se to pretvorilo u jedan debatni klub i upitno je njegovo daljnje postojanje i svrha. Jer izjave osoba kao što je Lauc, koji ne pružaju direktnu zdravstvenu zaštitu, ne rade s ljudima, ne kontaktiraju, ne liječe, ne dijagnosticiraju. Pustimo mi sve te titule, profumer, DRSC i tako dalje, to su akademske titule, ali one osobi ne garantiraju znanje u samoj praksi. Takve osobe su, po meni, direktno, osobno odgovorne za ovoliki broj oboljelih i ovoliki broj minulih. Jer šalju takve poruke u općoj populaciji, koja je laička populacija, nije 3 miliona zdravstvenih djelatnika u Hrvatskoj, totalno zbunjuju ljude koji onda odustaju od zaštite cijepljenjem i drugim mjerama. Jedna od tih mjera su i COVID potvrde, s obzirom na velik rast broja novozaraženih. Smatrate li da bi se one trebale uvesti i u neke druge sektore, poput recimo ugostiteljstva? Pitam vas to jer se prvo pojavila informacija koju su onda kasnije sa relevantnih adresa demantirali. Riječ je o restoranima i ugostiteljskim objektima. Čujte, to nam ne gine ako ljudi, ako se ljudi ne uozbilje, ako ljudi ne prestanu slušati izjave takvih debatnih klubova i takvih osoba koje s takvim izjavama očito i vrlo precizno zagađuju medijski prostor. Neka se ljudi približe svijetu zdravstvene zaštite, neka pristupe cijepljenju, neka zaštite kako sebe, tako i druge. A među druge ne govorim, ne mislim samo na članove obitelji, uže i šire obitelji i bliže okoline, nego i mislim na spašavanje svih radnih mjesta. Na samom kraju da vas pitam, gospodine Bressan, ukoliko neko dvoji, treba li se cijepiti trećom dozom, takozvanim boosterom, ili uzeti cijepivo protiv gripe? Znamo, dolazi sezona gripe. Koja je vaša preporuka? Jedno, drugo ili jedno i drugo? I jedno i drugo, jer bojim se da će ove godine biti jedna jedinstvena situacija, da će nam potiho ispod radara stići epidemija gripe u trenutku kad uopće još nismo riješili pitanje SARS-CoV-2. Gospodine Bressan, puno vam hvala na ovom uključenju u naš dnevnik. Hvala vama. A spomenimo kako je u našu zemlju stiglo i cjepivo protiv gripe, a za desetak dana očekuje se i početak cijepljenja. Preporuča se cijepljenje ugroženim skupinama, odnosno osobama starije životne dobi i kroničnim bolesnicima, bez obzira na dob. Cijepiti se može istovremeno protiv COVID-a i gripe. Što se tiče cijepljenja protiv COVID-a, neovisno da se radi o prvoj dozi ili boosteru i cijepljenja protiv gripe, dakle oni se mogu primiti istovremeno, ali naravno svaku svoju ruku, dakle odvojeno. U slučaju da nije moguće istovremeno, istodobno, tada se preporuča razmak od 14 dana, ali taj razmak nije nužan. Ako osoba iz nekog razloga ne može tih 14 dana počekati, može i u nekakvom kraćem razdoblju.
Što se tiče teme koju smo upravo prošli, spomenimo kako je sutra gost N1 studija uživo upravo Gordan Lauc. Okrećemo se sada temi koja je dominirala u Hrvatskom saboru. Naime, tko god se kladio da bi Milorad Pupovac mogao glasati protiv HDZ-ovog prijedloga za ravnatelja HRT-a, morao je znati da će izgubiti novac. Jer njegove jučerašnje riječi da klub SDSS-a još nije odlučio te da nitko nema njihovu bjanko podršku, rezultirao je upravo podrškom Robertu Švebu. Okladu su bacili supružnici Raspudić, kojima ljutiti Pupovac odgovara da su ložnicu iz kuće preselili u sabornicu. Tko je za? Dakle, prošla je odluka o imenovanju Roberta Šveba za glavnog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije. Glasovanje je prošlo očekivano, iako su se neki ironično upitali hoće li biti većine u Saboru. Sve zbog ovih Pupovčevih riječi. Ne možemo više tako bjanko davati povjerenje. Klub SDSS-a nije donio odluku o tome kako će glasati ovoj stvari. Pa je bračni par Raspudić bacio okladu. Mogli smo čuti koalicijskog partnera koji je ovdje priprijetio. Ako doista gospodin Pupovac sutra bude glasao protiv ovog prijedloga, ja vas vodim na najbolju večeru u Zagrebu, a ako bude suprotno, vi meni kupite jedan slamac. Pao je slanac. Povjerenje uvjetno dajemo do prvog izvještajnog roka izvještaja o financiranju i o programskom realizaciji programa HRT-a. Od Pupovca se tako što moglo očekivati, kaže Raspudić Marija. Taj jeftini teatar Milorada Pupovca nije dostojan niti studenata prve godine glume, što više nije dostojan niti jednog amaterskog udruženja. Te vjeruje da je on na taj način nešto od HDZ-a ušićario. Čelnik SDSS-a oštro odgovara. Neki su se sretno udali, a neki su se sretno prodali. Pa sada ovdje pametuju u Saboru, nakon što su, za razliku od zaposlenih na Hrvatskoj radioteleviziji, primali debele honorare godinama, promovirali se za svoju buduću političku afirmaciju, da dođu zajedno u Sabor, da im se ložnica iz kuće preseli u sabornicu. Da je potezom u sabornici nešto ušićario, negiraju i u HDZ-u. Nisam tu primijetio stvarno ništa što bi moglo izgledati kao prijetnja, ucjenje. On je samo rekao da će nakon provedene rasprave donijeti odluku i danas je odluku donijeti. Nitko nije ni pomislio da bi Pupovčev SDSS drugačije glasao. Ranije iskustvo, poput pitanja za dom spremni ili izbora šefa Vrhovnog suda, pokazao je da uvijek ostaju uz vladajuće. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Ostanite uz nas jer evo što vam još donosimo. Nakon što je Agrokor još jednom aktualiziran, Ivica Todorić ekskluzivno je govorio za N1 televiziju. Uvjeren je da će se na kraju dokazati da mu je kompanija nelegalno oduzeta. Inflacija raste, a i sam ministar financija kaže da vrijeme povijesno niskih kamatnih stopa ne može trajati beskonačno. Stižu nam dakle više kamate na kredite, pitanje je samo kada. U studiju mi se sada pridružio kolega Hrvoje Krešić. Hrvoje, dok se eto vladajući čude otkud sad ova tema u eteru, ako pogledamo strukturu kredita u Hrvatskoj, onda možemo vidjeti da se upravo u njoj nalazi velik broj ljudi koji bi itekako trebao biti zainteresiran za ovu temu. Da, dvije su tu zanimljive stvari. Koliki je udio stambenih kredita ili nekretninskih kredita u ukupno svim kreditima kućanstvima u Hrvatskoj, a onda ćemo vidjeti koliko je onih koji imaju takozvanu promjenjivu kamatu, to su oni koji su na udaru. Ovako dakle izgleda struktura kredita u Republici Hrvatskoj. Ukupno svih kredita kućanstvima od strane komercijalnih banaka je 141 milijarda kuna. Od toga je više od 66 milijardi kuna upravo za stambene, odnosno nekretninske kredite, točnije 47%. Dakle, u grubo govoreći, polovica svih kredita u Hrvatskoj je nekretninska, odnosno stambena. Kako izgleda tih 66 milijardi kuna? Samo 8,2 milijarde, odnosno 12,3% su krediti koji imaju fiksnu kamatnu stopu. Oni koji imaju promjenjivu kamatnu stopu, takvih je 26,7 milijardi, odnosno 40%. A onih
koji imaju takozvanu promjenjivu kamatnu stopu u razdoblju kraćem od dospijeća. Drugim riječima, imate fiksnu kamatnu stopu na 5 ili 10 godina, a kredit na 20 ili 30, pa vam se ovaj ostatak godina kamata mijenja, odnosno varijabilna je. Takvih je 31,5 milijardu, odnosno 47,5%. Dakle, fiksnih, onih koji se ničega ne trebaju plašiti, je debelo najmanje. Kroz godine je to izgledalo otprilike ovako. Ova plava traka su fiksni krediti, odnosno krediti sa fiksnom kamatnom stopom. Njih je uvijek bilo otprilike oko 10, 11, 12%. Ova velika crvena traka koja se s godinama smanjivala su krediti sa takozvanom varijabilnom kamatnom stopom i njih zaista jest sve manje i manje, ali zato, kao što vidimo, raste udio onih kredita koji su sa takozvanom fiksnom kamatnom stopom manjom od perioda dospijeća, odnosno otplate. Dakle, to su oni gdje jedan period imate kamatnu stopu koja je fiksna, a nakon toga imate varijabilnu. Još jedan zanimljiv i važan podatak. Potražnja za stambenim kreditima raste. Ovo je situacija na početku 2016. godine. Ova plava trakica su zapravo stambeni krediti koji rastu. I oni su danas, dakle, kao što vidimo, stopa rasta, stopa izdavanja stambenih kredita je iznad 10%. Ova zelena traka, odnosno zeleni graf, su gotovinski krediti i vidimo kako oni padaju. A Marko, vidimo i naravno da se u jednom trenutku, ako se ne varam, otprilike ovdje negdje, vlada uključuje sa poticajnim stanodavstvom, odnosno sa poticanjem izgradnje nekretnina, raste potražnja za nekretninama, ali raste i cijena kvadrata. E sad, dok se oni koji su nadležni za ovo pitanje ne jave s nekim konkretnim informacijama, učinimo to mi. Dakle, kako bi to izgledalo u praksi sa nekim konkretnim brojkama, ako uzmemo neki prosječan kredit? Da, idemo prvo vidjeti kamatne stope, a onda ćemo vidjeti sve moguće scenarije, s tim da ćemo naglasiti da su ovo sve službeni podaci Hrvatske narodne banke, a onda ćemo vidjeti zašto je guverner govorio o mogućem rastu mjesečnog anuiteta na 20%, dakle, odnosno za 20%. Dakle, ovako izgledaju prosječne kamatne stope za novo odobrene kredite, kredite koji su odobravani zadnjih mjesec, dva dana. Ako uzimate kredit u euru sa fiksnom kamatnom stopom, ona iznosi 2,92%. U kunama je 3,18%. Ako uzimate u eurima kredit, imate fiksnu kamatnu stopu, ali u razdoblju kraćem od dospijeća, dakle, jedan dio ipak veći plaćate kredit sa varijabilnom kamatnom stopom. U euru ona iznosi 2,47%, u kunama 2,48%. Konačno, u potpunosti promjenjiva kamatna stopa u eurima danas iznosi prosječna, dakle, kamata 3,11, odnosno 3,39 za kune. Krediti koji se već neko vrijeme otplaćuju, koji su recimo stariji 6 mjeseci, godinu dana, 2, 3, 5, 10, odnosno postojeći krediti, izgledaju ovako. Dakle, fiksna kamatna stopa je ovdje veća i za kredite u euru i za kredite u kunama, 3,76, 3,38. Tu je negdje otprilike i kamata, kada je riječ o fiksnoj razdoblju kraćem od dospijeća, za eurski kredit je ona nešto malo viša, kao i za kredit u kunama, a kamatna stopa promjenjiva je također bila viša i za eure i za kune. Dakle, oni koji relativno nedavno su uzimali kredite su nešto malo bolje prošli. Ali sad dolazimo do onog najzanimljivijeg. Što ako kamata naraste za 1, odnosno za 2 postotna boda? Evo kako onda izgleda vaš kredit. Imamo tri scenarija. Dakle, ukoliko vam je još ostalo 15 godina za otplatu kredita i 450 tisuća kuna za otplatu glavnice, danas imate kamatu od 2,47% i vaša mjesečna rata, mjesečni anuitet, iznosi nešto malo manje od 3000 kuna. Ako vam naraste kamata za samo 1% poen, vaš mjesečni anuitet raste na 3210 kuna, odnosno uvećava se za 216 kuna, odnosno za 7,4%. Ako ta kamata raste za 2% poena na 4,47%, onda vam gotovo za 500 kuna raste mjesečna rata kredita, odnosno veća je za 14,7% u odnosu na ono što plaćate danas. Ako vam je ostalo 20 godina i 570 tisuća kuna za otplatu, onda
vama situacija naravno izgleda bitno lošije, odnosno taj iznos raste. Raste, dakle, recimo sa 3012 kuna sadašnji mjesečni anuitet, tako vam se kamata poveća za 1% poen, raste na 3297 kuna, odnosno nešto malo manje od 300 kuna vam se povećava mjesečna rata, otprilike 10%. Ako raste za 2% boda, onda vam se mjesečni anuitet povećava za 600 kuna, odnosno malo manje od 600 kuna i raste za gotovo 20%. Konačno, ako ste tek uzeli kredit i ako vam je ostalo još 25 godina, odnosno nekih 670 tisuća kuna, to je dakle primjer, naprosto radi ilustracije, i raste vam kamata za 1% bod, e onda vam mjesečni anuitet raste za 350 kuna, sa 2996 na 3343, što je rast od 11%, odnosno ako raste kamata za 2%, onda vam mjesečna rata raste za više od 700 kuna, dakle sa onih 2996 na 3713, što je 23,9%, a sjećamo se da je govorio guverner Vučić, dakle da možemo očekivati rast od 20% mjesečne rate. E to su te rate, vidjeli smo i u prošlom slučaju, dakle za onaj malo još kraći kredit sa malo manjom preostalom glavnicom, ali svejedno znamo šta posljedično donosi rast kamatne stope za 2% boda. Možemo li sad, kad smo vidjeli sve ove podatke, usuditi se bilo što reći građanima koji si možda, nakon što gledaju ove podatke, postavljaju pitanje, pa dobro, što da ja sad napravim? Vučić je nešto rekao pa je bio upozoren, pokušava se nekako ova tema još uvijek staviti pod tepih. Koja je poruka onda građanima? Odite u banku, raspitajte se. Pa uvijek je naravno nužno otići u banku, raspitati se, pitanje je hoće li moći netko sebi priuštiti neku promjenu kredita ili uopće podizanje kredita u ovom trenutku. Ako sebi netko može priuštiti, naravno da je najsigurnija fiksna kamata, jer ta sigurnost se plaća. Ona jest najskuplja, ali je i najpouzdanija. Znate što ste potpisali na početku kreditiranja i to vas čeka u zadnjoj anuitetu, u zadnjoj rati, ista stopa, neovisno o tome što se događa na globalnim tržištima. Ali ako ste se htjeli malo kockati, postoji mogućnost da ćete naravno zbog te jeftinije, manje sigurnosti plaćati posljedice dođe li do nekih promjena. Tako da jedini savjet koji mi možemo dati, vjerujem i ti i ja, je čitajte i najsitnija slova u svakom ugovoru. U svakom slučaju, tema je vani, duh je pušten iz boce, o njoj ćemo raspravljati još. Hrvoje, puno ti hvala na analizi. Zbog COVID-a je svjetsko gospodarstvo stalo, a njegovo ponovno pokretanje umjesto boljitka donijelo je probleme. Cijena sirovina otišla je u nebo, dijelom i zbog špekulacija na burzama. Povećala se i cijena prijevoza roba, dobavni pravci su pred krahom jer ne mogu odgovoriti na povećanu potražnju. Za nekako hrvatsko gospodarstvo to je veliki problem jer nema sektora koji nije pogođen povećanjem cijena. U konačnici to za potrošače znači da će proizvode plaćati skuplje i dulje čekati da im budu isporučeni. Za sada država sve promatra sa strane. Povratak svijeta u staro normalno svjetskim i hrvatskim gospodarstvenicima donio je novo nenormalno. Tako i tvrtki Vargon koja proizvodi plastične cijevi. Najglavniji problemi s kojima su poskupljenje sirovina, drastično poskupljenje sirovina. To pričamo i o poskupljenju koji se, ako gledate kroz zadnju godinu dana, je i udvostručeno. Problem je i u dostupnosti samog materijala. Pred tvrtkom koja zapošljava gotovo 250 radnika izazovna su vremena. Mi smo evo konkretno zbog svih tih okolnosti koje se desili sa materijalom, sa opskrbom, 5 do 6 miliona u gubitku samo na razini ove godine. Nema sektora u Hrvatskoj koji nije pogođen kombinacijom ponovnog buđenja gospodarstva, špekulacije na svjetskim burzama sirovina i problemima u distribuciji. Hrvatski gospodarstvenici zasigurno će biti suočeni s velikim problemima zbog prvenstveno velikih cijena sirovina, a naše gospodarstvo je izuzetno uvozno ovisno. Isto tako i zbog kašnjenja prilikom isporuke. To će utjecati i na dalje njihova kašnjenja u prilikom proizvodnje i povećanje cijena konačnih proizvoda, to je smanjenje njihove konkurentnosti. Luka Rijeka radi 0,24, dizalice nestaju i dok se neke druge europske i svjetske luke bore sa ozbiljnim zastojima, ovdje to nije slučaj. Ako ste možda naručili neku robu, primjerice iz Kine, vrlo je vjerojatno da se vaša narudžba upravo sada nalazi u jednom od ovih kontejnera koji se nakon istovara pretovaraju na kamione ili na vlakove i idu dalje prema svom odredištu. Problem je sa uvoznicima roba, pogotovo malim uvoznicima koji danas, nažalost,
neće biti sigurni da će njihova roba doći baš onda kad oni žele, ono što smo uvijek govorili just on time, baš zbog tih poremećaja koji traje, ajmo možemo reći od prošle godine kad je nastupio lockdown u čitavom svijetu. Unatoč tome Luka Rijeka ide naprijed. U vrijeme lockdowna, znači prošla godina, razni stručnjaci su najavljivali pad prometa kontejnerskog, međutim mi smo imali rast od 12%. Imat ćemo rast i ove godine od najmanje 5%. I tako su se svrstali među rijetke poslovne subjekte koji će bilježiti rast. Ostali će morati biti snalažljivi. Naše informacije koje imamo, znači, od proizvođača, odnosno petrokemijskih industrija, je da će to poskupljenje ići i dalje. Za to vrijeme država je ograničila cijene benzina na mjesec dana i građevinskim tvrtkama koje imaju ugovore s njom omogućila korekciju cijena bez novog raspisivanja natječaja. Na proljeće se očekuje stabilizacija situacije. Samo je pitanje koliko će hrvatskih tvrtki tu stabilizaciju dočekati na nogama. Zoran Pehar, N1, Zagreb. Nakon odluke Visokog kaznenog suda kojom se propituje zakonitost vještačenja u slučaju Agrokor, za Novi dan prvi je put progovorio Ivica Todorić. Između ostalog rekao je kako je vladavina prava u Hrvatskoj dosta ugrožena, a da smo sad dobili jednu odluku koja je korektna. Todorić tvrdi da je kompanija njemu oteta, govorio je o tome kako su stvari u izvještaju lažirane kako bi ga se prikazalo kriminalcem. Na kraju istaknuo kako će mu vratiti Agrokor i da će nakon toga napraviti 5 puta veći toranj od Ciboninog. U ovom izvještaju su stvari lažirane kako bi se vas prikazalo. Apsolutno. Prvo, nisu točne stvari koje su oni naveli od 1.200.000. S druge strane, sam ja imao potraživanje dramatično drugo. Ali sam samo za ovo ću reći. Znači, to je bilo 10 milijardi. Ja sam onda na kraju, su me nagovorili da 4 milijarde ja potražujem od Agrokora i potraživao sam. Mogao sam uzeti svaki dan. Ja sam bio gazda firme, a ostalo sam dokapitalizirao. Ja sam ovima rekao, ja ću to dokapitalizirati ponovno, idem na burzu, kad na burzi sad igne 600 miliona za sebe eura, platit ću 200 ljudi, ili ne znam koliko treba državi poreza, a ostalo ću ide prema dobavljačima i tako dalje. A ovi Fortanova je ti 10 milijardi isto procijenila vrijednosti i poslala Agrokoru i sad navodno naplaćuju po 13%. Ja sam siguran da će oni meni Agrokor vratiti nazad 100%, jer je to napravljeno na kriminalu. Sve, u nulu će vratiti. A mi sada odlazimo u Ljubljanu. Tamo se opet održava prosvjed protiv korona mjera. Podsjetimo još jednom, ovi prosvjedi ponavljaju se iz tjedna u tjedan, pa tako su i danas u središtu Ljubljane okupljene stotine ljudi, očito nezadovoljni radom vlade, pa i mjerama borbe protiv koronavirusa. Podsjetimo kako su dosadašnji prosvjedi znali završiti prilično burno. Događalo se i da policija na prosvjednike ispaljuje suzavac te ih rastjeruje vodenim topom. Stanje u samom centru slovenske metropole danas se čini relativno mirno, ali kao što smo vidjeli na slučaju prethodnih prosvjeda, situacija vrlo brzo i vrlo lako eskalira. Kamera kolega iz N1 televizije u Ljubljani prate ovaj prosvjed i sve detalje možete pratiti kroz večer na našem portalu n1info.com. A tisućama necijepljenih radnika diljem SAD-a prijete otkazi jer sve veći broj saveznih država, gradova i privatnih tvrtki počinje uvoditi obavezno cijepljenje protiv COVID-19. Iako radikalna, ta je mjera mnoge neodlučne radnike nagnala da se ipak cijepe. Oko 77% Amerikanaca primilo je barem jednu dozu cjepiva. Evo još nekih vijesti iz svijeta. Broj zaraženih koronavirusom raste i u Rusiji, pa je Vladimir Putin odobrio zahtjev vlade za jednotjednim općim gašenjem radnih mjesta ne bi li se obuzdala pandemija. Mjera stupa na snagu 30. listopada, sastanak Putina i kabineta prenošen je na televiziji. Europski parlament dodijelio je pak nagradu Saharov ruskom oporbenjaku Aleksiju Navalnom. Odajemo priznanje njegovoj neizmjernoj osobnoj hrabrosti i ponovno ističemo nepokolebljivu potporu Europskog parlamenta zahtjevu da se bez odgode Navalnog pusti na slobodu. Izjavio je tim povodom predsjednik Europskog parlamenta Davide Sassoli.
Više od 80 ljudi umrlo je nakon 3 dana velikih kiša u Nepalu i Indiji. Pogođena su područja u kojima se uzgaja riža, a kiša i odroni bili su toliko jaki da su odnosili ceste i mostove. Ne nazire se kraj agoniji stanovnika španjolskog kanarskog otoka La Palma. Naime, vulkan i dalje rumpira, do sada je užarena lava prekrila oko 800 hektara zemljišta. Uništeno je oko 2000 kuća, te za otok vrlo važne plantaže banana. Više od 6000 stanovnika je evakuirano. Mount Aso mogao bi erupirati još jednom, objavile su japanske vlasti jutros nakon noćašnje erupcije. Iznad planine Aso, poznate turističke destinacije, pepeo je letio oko 3,5 km u zrak. Za sada nema podataka o šteti, a evakuirani su ljudi koji žive u radijusu od kilometra oko vulkana. Na istoku Australije prolom oblaka i tuča u kojoj su zabilježeni komadi leda dugački do 16 cm. Posljednjih dana ekstremni vremenski uvjeti diljem Australije, od nikad zabilježenih tornada do ovakvih slika. Bitno ljepše vrijeme na Jadranu, pogotovo ova hrvatska strana. Vraćamo se s pričom iz Biograda na moru, gdje je otvoren 23. po redu Biograd Boat Show, na kojem se okupilo više od 300 međunarodnih izlagača. Unatoč situaciji s koronom, najveći jesenski sajam ovog tipa u Europi privukao je brojne posjetitelje, ali i domaće brodare koji tvrde kako unatoč krizi velik broj svojih milijune kuna vrijednih plovila prodaju u Hrvatskoj. Od jahti preko namjenskih plovila i jedrilica do električnih daski za surfanje, u Biogradu tijekom sljedeća 4 dana možete pronaći sve što plovi. You can do anything. You can stay on it, surf on it without waves, without waves, without wind. And you can sit, you can lie, you can stay, you can make what you want. Među izlagačima su zastupljene i naše snage. Marino je prodajni predstavnik malenog splitskog brodogradilišta koje zapošljava tek 4 radnika, ali zato izrađuje ozbiljna plovila. Oni su jedni od najjačih brodova koje ćete vidjeti. Znači, njihova maksimalna brzina je dostiže 60 čvorova, znači to malo koji brod čak svjetske proizvodnje dostiže. Ako vam se ovaj domaći proizvod svidio, trebat će vam duboki džep. Pa sigurno neki 250 tisuća eura sa puno opremom, znači sa jako dobrom opremom. Znači, ko kupuje ove brodove? Ko su ljudi koji se zaustavljaju na vašem šantu? Pa vlasnici velikih jahti. Proizvode Hrvati jahte, kao na primjer Claudio, koji kaže kako mu je ideja za pokretanje brodogradilišta došla na brodu. Onda se malo popnu tu djeca, žena, ovo, ono, pa na ovom bi trebalo ovo, na onom, onom, i tako su se odlučili napraviti vlastiti proizvod. Orijentirani su od početka, tvrdi, većinom na hrvatsko tržište. Ova jahta na kojoj sada sjedimo, koliko košta? 380 tisuća eura. I to će neko iz Hrvatske kupiti? Ja se nadam da da. 23. izdanje Biograd Boat Showa posjetom se gotovo ne razlikuje od predpandemijskih godina, na veliko iznenađenje organizatora. Bum koji niko nije očekiva, i taj bum će se vidjeti, sad se vidi, jer dobar dio marina je prazna i ovaj vikend ćemo imati 200 plovila koji će doći na izmjenu čarter. Uspjeh brodograđevne industrije temelji se prvenstveno na domaćem čarteru, koji se ponovno dokazao kao perjanica hrvatske turističke ponude. Bilježi iznadprosječan trend u odnosu na ukupni turistički promet. Podsjetit ću da smo na 77% turističkih noćenja u odnosu na rekordnu 2019. U nautičkom čarteru je to 86%. Čarteraši, ali i brodograditelji, zbog svega traže poseban obzir države, a ministrica poručuje kako samo trebaju pripremiti projekte. Mi smo sada već pripremili od ovog paketa od 25 milijardi eura, načelno oko 35 milijardi kuna koji će biti dostupni za ulaganje u različite grane gospodarstva. Ako imate koji milijun viška ili samo želite pariti oči, sajam je otvoren do nedjelje. Hari Kočić, N1, Biograd. Južina jača, na pomolu je nova promjena vremena, donosi kišu i zahladnjenje. Više u prognozi koju je pripremila meteorologinja Teja Blažević.
Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Jesensko lišće i za mene. Podizat će vjetar južnog smjera na trenutke i snažan, osobito u gorskim područjima. Sve to uvodu promjenu vremena koja nam se sprema. Nestabilnosti će naime biti već noćas. I to prije svega vidimo na širem riječkom području i u Gorju, a onda sutra postupno i drugdje duž obale Jadrana naime bit će promjenjivo. To znači da će biti na trenutke naravno tu i sunčanih razdoblja unatoč ovom porastu na oblake, no ipak kasnije poslije podne primijetimo slijedi izraženije na oblačenje sa sjeverozapada. Usto treba računati svakako, a jasno se vidi na animaciji, jak vjetar južnog smjera. Puhaće dakle umjeren do jak jugozapadnjak, u Gorju može biti na udare i olujan, duž obale Jadrana dominantno će biti jugo-južno strujanje. Naravno da će utjecati i na temperaturne vrijednosti kako to obično biva, tako da će iste biti uglavnom od 7 do 12, to je što se kopnenih predjela tiče. Duž obale Jadrana će to biti raspon uglavnom od 12 do 17. Upravo zahvaljujući južnom strujanju i sutra će temperature biti, ja bih rekla, poprilično još uvijek postojane, dosta slično ovim današnjim, uglavnom od 17 do 22. No onda u nastavku tjedna ipak slijedi promjena i to od petka kad slijedi promjena strujanja s južnog na sjeverni, tako da će temperature, vidimo, u nastavku tjedna ipak biti nešto niže. U petak je ta izraženija promjena vremena koja donosi onda kišu, pljuskove praćene grmljavinom u veći dio unutrašnjosti, što više oborina može biti lokalno biljnija. Biće to jedna dosta brzo potezna promjena vremena, tako da već u subotu slijedi razvedravanje i onda ipak nešto povoljnije prilike, ali kažem hladnije. Slično vrijedi i za morske predjele, dakle u petak izraženija promjena vremena, lokalno uz obilnije pljuskove praćene grmljavinom, prema večeri će zapuhati bura i onda naravno uz buru u nastavku tjedna slijedi razvedravanje, ali ipak nešto hladnije prilike. Dnevnik je gotov, ali imamo mi toga još. Večeras u emisiji Presin kolege Ilije Jandrića gost je ratni fotoreporter Zoran Marinović, koji je proveo 2 tjedna u Afganistanu pod vlašću Talibana. Ostanite uz program N1. Želim vam ugodan nastavak večeri i doviđenja.